Najbrojnija udruga koja okuplja osobe s invaliditetom u Slavonskom Brodu je Lokomoto, bivša udruga distrofičara, invalida cerebralne i dječje paralize i ostalih tjelesnih invalida, u 2013. promijenila ime i mislila da je djelomično riješila problem lokacije za rad udruge, no nažalost novi problemi. Dnevni boravak koji su dobili od grada u dvorani Vijuš pokazao se potpuno neprikladnim za uređenje pa i korištenje. Iz ministarstva su nas upozorili u više navrata da moramo paziti na poštivanje pravilnika o osiguranju uvjeta organizacija koje pružaju socijalne usluge, da bismo na kraju krajeva mogli kasnije dobiti licencu i na taj način ući u sustavno financiranje socijalnih usluga, a ne kao do sada preko projekata i programa. Udruga jednostavno ne može zadovoljiti uvjete koje traži resorno ministarstvo. Nema odgovarajuće riješen sustav grijanja, premalo prozora, neobičan oblik. Nakon mjeseci konzultacije donesena je odluka. Rješenje je to da sad ova sredstva iskoristimo za kupovanje gradilišta i da krenemo u gradnju svojeg centra. Možda malo i poučeni onim iskustvom inkluzije i onoga što su oni napravili. Dakle, puno je jednostavnije isprojektirati i predvidjeti prostor koji tebi odgovara i u startu ga definirati kao takav, pa ga onda napraviti. Kampanja Udruga Naš drugi dom, gradimo ga zajedno, traje već gotovo godinu dana. Rezultirala je brojnim akcijama i sada već svotom od 178.000 kuna. Puno tih nekih malih aktivnosti koje su u jednom trenutku kulminirale sa onim velikim koncertom obitelji Rucner u Slavonskom Brodu, koji je bio jedan zaista vrhunski glazbeni doživljaj za sve koji su došli i koji su uživali u tom nastupu, a nam je omogućio da na jedan ozbiljan način zavrtimo tu kampanju za naš prostor. Skučeni prostor udruge i unajmljeni malo veći daleko su od potrebnih za provođenje programa, posebice dnevnog boravka koji je spas od izolacije osobama s invaliditetom. Osobe s invaliditetom do ovog našeg dnevnog boravka nisu imale gotovo nikakav socijalni život, nisu izlazile osim u krugu svoje obitelji. Zajedno sa ostalim korisnicima izlazimo u zajednicu, pa tako da sudjelujemo na svim manifestacijama grada, odlazimo u kazalište, koncerte i mislim da građani to vide, da smo sve više i više na ulicama našeg grada. Jedna od zadaća udruge je i potaknuti same članove da iziđu iz izolacije, da se aktiviraju i budu ravnopravni članovi zajednice. Moramo raditi na osnaživanju samih osoba s invaliditetom da bi te osobe s invaliditetom onda mogle tu poruku prenijeti zajednici i da bi mogli senzibilizirati, počevši od ovih najmlađih učenika osnovne škole, išli smo mi u vrtiće prošle godine. Pred udrugom i zajednicom još je puno posla. Tome u prilog govori podatak da i dalje čak 80% javnih objekata u Slavonskom Brodu u potpunosti neprilagođeno potrebama osoba s invaliditetom.